ona istina i ona stvarnost s kojom se moramo suočiti. U gradu Zagrebu ima zaposleno preko 3000 ljudi, u holdingu ima zaposleno preko 7-8 tisuća ljudi. Sve skupa je to gomila ljudi koja tamo radi. Trebaju li svi biti tamo? Pa svi znamo da ne trebaju. Svi znamo da je bilo zapošljavanja i po babi i po stričevima. Ali ti ljudi tamo rade. Žičara je napravljena, ljudi. Šta ćemo sad napraviti s njom? Moramo je osposobiti i pustiti u pogon. A ovi ljudi tamo su zaštićeni svojim kolektivnim ugovorima. Radili, ne radili. To je takva situacija. I onda kad ja dođem i kažem opet istinu, trebamo doći sjesti, razgovarati sa sindikatima, sa zaposlenicima, razgovarati o kolektivnom ugovoru. Ali da će neko doći i pomesti to tamo kako sebi oni umišljaju, pa kakva su to vremena? Mi ćemo napraviti biciklističke staze, poštivajući rodnu ideologiju. Gdje? Kroz posljemensku zonu, pa si se nekad prošetao tamo, pa tamo ne može proći pas. Čačkali ste, izašli ljudi sa svojim međama do pola. Kako? Otimačino. Osnova cijele priče je tržište, dame i gospodo. Tržište. Ja sam čovjek koji se borio i borit ću se dok sam živ za to da živimo u zemlji zbog koju su ginuli ljudi. Za slobodu i za tržište.